Pa evo, u današnjoj radnoj posjeti ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac posjetio je najprije načelnika općine Neum Živka Matuška, gdje su razgovarali, kako su kazali, o jednoj od najvažnijih grana ove općine, a to je turizam. Također su obišli pogon za preradu maslina, a potom su i razgovarali s novinarima. Načelnik općine Neum kaže kako ovogodišnji kapacitet i ljetna turistička sezona nije onog kapaciteta kao prijašnjih godina, ali je ipak zadovoljan jer brojni su turisti ovdje ovih dana u Neumu, a isto tako kaže zadovoljan je jer Neum ne broji danas nijednu pozitivnu osobu od koronavirusa. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa je kazao kako je sa načelnikom razgovarao o projektima koje nudi međunarodna zajednica i institucije Europske unije preko USAID-a, te kako je uputio načelnika u mnoge projekte koji se odnose upravo na turizam i na ekologiju, a koje će se ticati i općine Neum. Predlažem da izjave koje smo zabilježili poslušamo u nastavku. Ono što me raduje činjenica da od 1000 zaposlenih opštine Neum 700 jeste u sektoru usluge, što znači i u turizmu. Dovoljno govori o tome da su zadržana radna mjesta. Jeste da je došlo do umanjenog kapaciteta, ali je činjenica da 15.000 ležajeva jeste nešto što treba se respektuje u politikama koje treba da se donosi iz aspekta razvoja turizma u Bosni i Hercegovini. Vidimo da Neum još nema pozitivno na koronavirus, to nas radujemo. Kako vidimo, gosti u Neumu dolaze nam iz Republike Srpske, iz Federacije Bosne i Hercegovine, iz Srbije, vidim, to nas raduje i vidimo da je Neum popunjeno sad dobro, recimo 90% Neum je ispunjen sa gostima. A s obzirom da su oči bosansko-hercegovačke javnosti ovih dana ipak okrenute najviše ka turizmu, ministar Staša Košarac je također posjetio i turističke djelatnike, odnosno udrugu turističkih djelatnika ovdje u Neumu. Poslušajmo o čemu je bilo riječi i o čemu su razgovarali. Uistinu imamo jako izazovnu sezonu. Trenutna situacija u Neumu nije loša, međutim ta špica sezone će potrajati još mjesec dana i onda nam slijedi 6 uistinu teških zimskih mjeseci i ministar je uistinu pokazao dobru volju da nas sasluša i da probamo kroz institucije djelovati i polako se uhvatiti u koštac rješavanja problema koji nas sve muče u turizmu. Evo je za kraj, iako su Neumljani na početku ljetne sezone ipak strahovali zbog turizma ove godine, zbog pandemije koronavirusa, situacija ovdje i nije toliko loša. Kažu nam, ipak ovdje su brojni turisti ovih dana, posebno oni iz Bosne i Hercegovine. Mi smo ovdje razgovarali sa par turista koji su došli iz Bosne i Hercegovine. Kažu, ranije su ipak ljetovali u nekim drugim državama izvan naše države, no ovoga puta bili su primorani zbog pandemije i mjera ostati unutar granica BiH, ali kažu pozitivno su iznenađeni i upravo iz tog razloga iz turističke zajednice kako Hercegovačko-neretvanske županije, ali tako i ostalih županija u našoj zemlji, kažu kako upravo apeliraju na državljane Bosne i Hercegovine da posjete i upoznaju svoje prirodno bogatstvo, odnosno prirodne ljepote koje ova država nudi. Iz Neuma za sada toliko.